predlog izmjena Zakona o radu donosi promoviranje nesigurnih oblika rada, dakle agencijskog rada. To dovodi do prekarizacije radne snage zaposlene u takvim oblicima, a posredno i do rušenja radnih uvjeta i ostalih radnika zaposlenih u konvencionalnim oblicima rada. Sindikati se u svom radu bore da zapravo ugovori o radu na određeno vrijeme budu iznimka, a ne pravilo. Naravno, riječ je o neizvjesnosti radnika i njihovoj nesigurnosti, nemogućnosti planiranja obitelji, prisilne štednje, obzirom da je izgledno da ostanu bez posla pa su prisiljeni štedjeti. Također ne mogu se niti kreditno zaduživati takvi radnici. A to se naravno reflektira kako na gospodarstvo, tako i općenito na stanje u društvu. Ovim predloženim izmjenama Zakona o radu zapravo se na neki način te razlike između ugovora na određeno i na neodređeno vrijeme smanjuju. Jer radnici koji su zaposleni na neodređeno vrijeme sada u situaciji kada će im se otkazivati iz poslovnih ili osobno uvjetovanih razloga ugovor o radu, više se neće morati pronaći drugo odgovarajuće radno mjesto za njih ili ih se osposobiti ili stručno usavršiti. Time zapravo i oni se nalaze opet u jednoj neizvjesnosti. Također, kada uzmemo u obzir i ove izmjene zakona u pogledu agencijskih radnika, odnosno radnika koji su zaposleni preko Agencija za privremeno zapošljavanje, bit će vrlo izgledno da će se radnici koji su zaposleni na neodređeno vrijeme samo zamijeniti agencijskim radnicima koji će onda u tom slučaju biti raditi za niže uvjete rada i za nižu cijenu rada. Tako da zapravo ovim predloženim izmjenama na neki način i radnici koji su zaposleni na neodređeno će se naći opet u jednoj velikoj nesigurnosti. Dosta.